Tko zna što nas očekuje nakon Božića? Hoće li se širiti uporaba COVID potvrda, što ove zakonske izmjene omogućuju? Hoće li doći do obveznog cijepljenja, pa čak i djece? O svemu tome vi odlučujete na ovom referendumu. Ali odlučujete još nečem. Sva nabava medicinske opreme u ovoj pandemiji za koju je potrošeno najviše novaca proglašena je tajnom i ide mimo zakona o javnoj nabavi. Pa postavite još jedno pitanje tko profitira unutar ove pandemije. Isto tako možemo vidjeti da su ne samo DORH, nego i sve ostale naše institucije, pa čak i one koje se brinu za naše javno zdravlje, ispolitizirane i štede nas informacija ovisno o političkom pritisku. Što se dogodilo s Kalmetom? Imali smo slučaj u Sloveniji djevojke koja je preminula nakon jednog cjepiva, o čemu se ministar zdravstva potpuno neprimjereno izrazio i pomalo bešćutno time da jedna lasta ne čini proljeće. U Hrvatskoj u tom trenutku većina slučajeva nije dobila pravorijek. I tek nakon medijskog pritiska odlučuje se finalizirati jedan slučaj gdje smo mogli vidjeti da jedna osoba koja je preminula, nažalost, njezina smrt bila povezana s cjepivom.